Sa stalno rastućim cijenama nekretnina, mnogi ljudi se pitaju da li će kada ispuniti svoj san i napraviti svoju kuću iz snova. Mnogi ljudi izbjegavaju velike kuće, a male kompaktne kuće postaju sve popularnije. Ovo je savršen primjer takve kuće. Mala je, jednostavna za održavanje, a ono što je najbolje, možete je parkirati gdje god poželite. Pogledajte kako izgleda unutrašnjost. Galerija slika u nastavku.